što je to trulo u korijenu? Očito to kreće, ok, možemo biti tu metafizički gledat da je to karma, ovo ono, ali recimo očito kreće iz djetinjstva, iz odgoja, od škole, od društva, od nekakvih nametnutih ograničavajućih uvjerenja, pa možda možemo malo popričati o tome gdje napast neprijatelja u korijenu. Da. Am, Nama se događalo da nas se kontinuirano kroz povijest drži u nekoliko emocija. A najčešće su to strah, am, sram, krivica, apatija. I kad god te neko drži u tim energijama, odmah možeš znat da ti ne želi dobro. Znači ne moraš se uopće misliti šta ti govori. Ako ti osjećaš se uplašeno nakon njegovog govora, ili posramljeno, ili okrivljeno, odmah znaj ovaj te želi izmanipulirati. Bila to institucija, nekakva organizacija, grupa ljudi ili pojedinac, nije važno. Sad se zapitaj, to će svak treba zapitati. Ko meni non stop nameće da se ja osjetim posramljenim, krivim, apatičnim i uplašenim? I odmah ćeš otkriti ko ti ne želi dobro. I to je strašno zato što ćeš se šokirati ono da ovi što ti izgledaju, da su ti dobročinitelji, su ti zapravo na neki način najveći neprijatelji. Točno. Također postoje oni koji te utječu da se ljutiš i da osjetiš ponos. E sad, ako oni bude u tebi ljutnju i ponos kao put oslobođenja od onog straha i apatije, ali te ne žele ostaviti tamo, nego je to samo korak prema nečemu, ti su ti ok. Ali ako te samo manipuliraju nacionalnim ponosom i nekakvom ljutnjom, ali te ostavljaju u tome, dakle ti nikad ne izađeš iz toga, ni ti ne žele dobro. Mhm, mhm. I onda vidimo da mnoge i naše religijske institucije i kulturne i državne zapravo Medijske. medijske kontinuirano, znači političke, poslovne, nas drže u svim tim energijama. E sad, s obzirom da kako nas je doktor David Hawkins naučio sa njegovom mapom svijesti, da su nam sram i krivica najniže od svih, onda je uvijek dobro krenuti od njih. I taj neki stid koji je, ja bih rekao, on nije čak samo nametnut društvom niti obitelji. On dolazi i karmički, jer rađamo se sa puno, puno života većine postiđenih društvi u svijetu. Dakle, gdje god da živio prije, bio ti u Africi, Indiji, u Južnoj Americi, svi imaju te slične. Tako da akumulaciju tog nekog stida i krivice nosiš u sebi. Plus onda dođeš u obitelj gdje te ismiju, ako ćeš biti drugačiji, gdje te poklope, gdje ti kažu šta ti znaš, ma nema šanse. I jednostavno onda ti prihvatiš tu istinu. I ono gdje volim voditi ljude je da krenu osjećati u sebi, u svome tijelu, gdje im se nalazi taj stid, gdje se nalazi ta sram i krivica i da krenu sebi dopustiti da dišu s time i da to krene izlaziti na površinu kako bi osvijestili u kojim situacijama, s kojim ljudima to proživljavaju. Jednostavno, ne smiješ više to ignorirati. Ali moraš znati da to nije prirodno i da ti ne služi i da zapravo radi protiv tebe i da ti ne treba više.